Na obnovljenoj i danas ponovno otvorenoj školi dr. Ivan Merz u Zagrebu oslikan je mural za Ana Mariju koja je poginula u potresu 2020. godine. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ponovno je nova školska godina, naravno, i ponovno se pitamo ima li što novo. A ima li, to ćemo doznati od naših gosti u studiju koje pozdravljam. Dr. Radovan Fuchs, ministar znanosti i obrazovanja, dobrodošli. Suzana Hitrec, predsjednica Udruge hrvatskih srednjoškolskih ravnatelja, dobrodošli. Dr. Josip Burušić s Instituta za društvene znanosti Ivo Pilar, dobrodošli. Dobro večer. Nada Lovrić, predsjednica Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama, dobrodošli. Dea Nemčić, profesor osnovne škole Ive Andrića u Zagrebu, dobrodošli. I Tvrtko Plejić, profesor 9. gimnazije u Zagrebu, dobrodošli. Ono što svakako nije novo, a to je ova školska klupa za koju su me mnogi i brojni gledatelji zamolili da ostane ovdje i da bude kao scena. Zato sve dok ne budu jednaki uvjeti u našem školstvu. I dok neke škole imaju velebne škole, druge se griju na pečna drva, dok neke škole imaju fantastične športske dvorane, u drugim školama učenici vježbaju, imaju tjelesnu i zdravstvenu kulturu u hodnicima i u učionicama. Dakle, dok god nisu jednaki uvjeti u našem školstvu, dotle ću ja sjediti ovako u ovoj školskoj klupi i jako dobro se osjećam. Ministre, vi ćete nam reći kada će biti jednaki uvjeti za sve. Evo, i jeste si mogli bolje poželjeti rođendanski dar? Evo, sretan rođendan. Svi vam čestitamo evo, u studiju i vjerojatno gledatelji. Evo ga, nema najave štrajka, nema epidemioloških mjera. Udžbenici su dočekali učenike u učionicama. Pa ima li što bolje? Pa uvijek ima bolje. Jel? Da, dobro. Ima bolje. Ima sigurno bolje uvjeti u školama, kao što ste rekli. Do tad ćete sjediti u ovoj klupi, dobro. Ali ne još previše dugo. Negdje do 2027. godine bi trebale biti izgrađene, dograđene i preuređene sve škole u osnovnom školstvu u Republici Hrvatskoj. Poziv za projekte i odnosno ugovore za upravo za ovaj segment izgradnje, dogradnje škola bit će raspisan negdje najkasnije do kraja 10. mjeseca. Natječajna dokumentacija je u završnoj fazi, dakle provjere, to su do najsitnijih detalja kako ne bi bilo problema, ipak su ogromna sredstva u pitanju. To je 2 milijarde i 300 milijuna kuna. Natječaj će biti otvoren konstantno. Nema najbržeg prsta ili nešto takvoga, nema eliminacijskog natječaja i slično, imaju samo pravila i ko ispuni kriterije, iza toga ide potpisivanje ugovora i dalje u rukama onih koji trebaju školu graditi, nadograđivati i pregrađivati. Zbog toga sam siguran da će učenici u Republici Hrvatskoj svi u osnovnom školstvu imati jednake uvjete, a ne kao do sada. I rad u jednoj smjeni? Upravo to, da, rad u jednoj smjeni. Mi imamo sada negdje oko 60% škola u Hrvatskoj radi, osnovnih škola o njima govorim, radi u jednoj smjeni, a međutim je obrnut upravo odnos broja učenika. 60% učenika ide u dvije smjene, zato što vam je najveća gužva i najviše opterećenje je u većim gradovima. S ovim ćemo svih staviti u jednu smjenu, a to vam je onda jednako tako i preduvjet za uvođenje cjelodnevne nastave na cijelom području Republike Hrvatske. Djeca trebaju boraviti od ujutro pa do popodne i moraju dobiti topli obrok, pa vam je to odmah i odgovor da će topli obrok u Hrvatskoj biti uveden i za sve učenike. I zadužnice neće morati onda potpisivati učitelji? Neće onda morati zadužnice potpisivati. Roditelji neće? Ne.
Ovo je sad što, iznimka, bilo je u Poreču. Mislite, ovaj dio... Pa, prehrane, je očito, da, kad ste spomenuli prehranu. Da, znam što me pitate, ovaj slučaj u Zadru. Moram priznati da ne znam do kraja detaljno koliko je to bilo roditelja ili djece koja, čiji roditelji nisu podmirivali troškove, ali ako je to bio jedan manji broj, onda je trebalo drugačije možda pristupiti. Ja tako osobno mislim, iako nije prekršeno ništa, ali moglo se možda... ne traži zadužnica od svih. Profesorice Hitrec, evo dva mjeseca smo svjedoci, da kad tako kažem, drame u klasičnoj zagrebačkoj gimnaziji. E sad, zbog naknadnog zaključivanja ocjena sinu predsjednika Republike, sad se govori o nekim navodnim propustima iste te mlade profesorice matematike, što je sve rezultiralo opomenom pred otkaz koje je dala ravnateljica klasične gimnazije. E sad, vi ste također ravnateljica jedne srednje škole, predsjednica udruge ravnatelja. Jel bi vi isto postupili kao što je postupila ona, dali mladoj profesorici opomenu pred otkaz? To je jedno pitanje. I drugo, jeste vi bili u kontaktu, bar uživo, s ravnateljicom, jer nama, novinarima, to baš nije bilo dostupno? Evo pa, prvo ću odgovoriti na drugo. Naravno, bila sam u kontaktu sa kolegicom kao predsjednica udruge i njihova kolegica su stručnjakinja. Svakako se trudim da oko svake krizne situacije pružim svojim kolegama podršku. Međutim, teško je to, naravno, kad se već problem dogodi. I sad bi svako rekao, lako je biti general poslije bitke. Međutim, i u mojem 22-godišnjem ravnateljskom stažu sam imala razne situacije, kao i mnogi drugi ravnatelji u drugim školama. I jednostavno, ja mislim da treba drugačije postupiti. Moja su neka pravila komunikacijska. Vi ne bi tako? Vi ne bi je dali? Ne bi. Nego što bi napravili? U početku, kad bi dobila pismo od roditelja, bilo kojeg roditelja, pa tako i utjecajnog roditelja, pozovem roditelja u školu na razgovor koji ne vodimo u četiri oka, nego uvijek uz prisustvo razrednika, stručnih suradnika i uvijek uz prisustvo, barem dio razgovora, učenika. Jer samo na taj način se u stvari problem sagleda sa svih strana i vidi se na koji način se može rješavati. Na kraju nastavne godine, nakon zaključenih ocjena, mislim da treba samo razgovarati o sljedećoj godini i kako u stvari nešto popraviti što možda treba ili dogovoriti onaj ispit na kojem bi se moglo odgovarati za višu ocjenu. To je propušteno, žao mi je, ali u stvari da treba na taj način gledati u budućnosti da se takve stvari rješavaju u stvari ne preko koljena, nego pozivom u školu i međusobnom komunikacijom. Da, mlada profesorica matematike sada je u problemu na početku svoje karijere. Profesore Nemčiću, sudjelovali ste u pripremi škola i zajednica u sklopu fakultativnog predmeta građanski odgoj u Zagrebu. Koje su bile glavne teme i vi kao profesor, kao profesor dugogodišnji, što kažete, što će to donijeti našim učenicima taj predmet? Pa je, bilo je vrlo intenzivno ljeto kada je završila evo i nastavna godina, kada smo se spremali za godišnje odmore, već je trajala edukacija, nastavili smo evo tjedan dana prije početka nove školske godine. Zapravo učili smo teme koje bi trebali obrađivati sa učenicima na tom novoj izvannastavnoj aktivnosti škola i zajednica. Ona tema koja se često provlačila je bila korupcija, kako učenicima pričati o tom velikom problemu koji je i u Hrvatskoj. Često su nam pokazivali gdje tražiti izvore podatka. Mislim da učenicima ta tema neće biti teška. Dovoljno je samo otići na naše portale i vidjeti zapravo ovoga, taj problem koji je zahvatio Hrvatsku. Zapravo trebamo pripremiti učenike da budu ravnopravni članovi naše zajednice, da istražuju probleme. Nas su educirali zapravo kako postaviti problem i kako doći do rješenja. To je ono što danas sutra na ovoj izvannastavnoj aktivnosti očekujemo od učenika da pokucaju i na vrata gradonačelnika i ministra i kažu ako vide nekakav problem zapravo da ga podijele s njima. Ono što je bilo zbunjujuće za nas učitelje,
mnoge roditelje koji mi se javljaju i danas mailom, zapravo što taj građanski odgoj postoji već nekoliko godina kao međupredmetna tema među predmetima. Mi u geografiji, evo, građanski odgoj već provodimo, mislim, 4 ili 5 godina i napravili smo projekt koji je već 5 puta proglašen i najbolji u Europskoj uniji. Tako da je malo to bilo zbunjujuće. Nema ocjenjivanja klasičnog u tom izvannastavnoj aktivnosti. Bitno je učenike pripremati da budu ravnopravni u zajednici. Profesore Burušiću, sada se provode nacionalni ispiti među učenicima 5. i 8. razreda. Dakle, govorimo o 21. i 22. godini. Zanimljivo je, možda se mnogi ne sjećaju, da su nacionalni ispiti bili napravljeni 2008. Vi ste tada bili upravo autor tih udžbenika. Vjerojatno će se ministar i sjećati toga. Tada je bio ministar Primorac. Dakle, što se dogodilo od tada do danas da sada zapravo opet govorimo o nacionalnim ispitima? Dakle, i tada smo propitivali stanje i znanje naših osnovnoškolaca. Što se sad dogodilo da ponovno moramo to raditi? Pa u ovih 15 godina mislim da se dogodilo dosta promjena i da obrazovni sustav je istinski doživio... Mislim, je li to bilo potrebno? Evo prvo. Pa ja mislim da jest, jer nacionalni ispiti su koncept vrednovanja performansi sustava temeljem štih proba kako sustav funkcionira. U kojoj mjeri je doživjeli su nacionalni ispiti u ovih 15 godina promjene je možda tema za neke dublje rasprave, o tome bi se dalo razgovarati. Ali ja mislim da je to svakako potrebno, jer i mi smo prije 15 godina i cjelokupni tim ljudi koji je bio, koji je i danas jednim dijelom prisutan tu, mi smo naprosto prepoznali ono što je i cilj današnjih nacionalnih ispita. Recimo da je naš obrazovni sustav iznimno nepravedan, da postoje iznimne razlike između djece siromašnih, ovih koji su... A ste propitivali ovo znanje, ovo stvarno stanje naših ovoga... To je zapravo, to se propituje. Znači, stvarno znanje naših... petaša i osmaša. Da, znanje je središnji koncept, odnosno koncept postignuća, gdje u primarnom interesu jesu razine postignuća, ne toliko kvantificiranje postignuća u smislu školskih ocjena. Mi smo tada pokazali, recimo, to je bilo vrlo jedna spoznaja koja je kasnije doživjela intervencija dosta u obrazovnom sustavu, ne znam, kako djeca niskoobrazovanih roditelja jesu u osnovnim školama u lošoj poziciji. Zatim pokazali smo u Republici Hrvatskoj kako postoje određene županije koje su istinski ispod prosjeka države gdje ne postoji toliko kvalitetno obrazovanje. Naprimjer, posljedično... Ovo, evo, prostite, znači to nisu isti ti ispiti? Nisu isti ispiti u smislu, jer i ne mogu biti isti ispiti. Mislim, isti smisao ispita, mislim. Pa isti smisao ispita je naprosto dobiti postignuća sustava preko postignuća učenika, odnosno postignuća škola, elemenata sustava, rada pojedinih učitelja, da bi oni imali nekakav objektivni pokazatelj. Jer mi smo obrazovno u sustavu imali dosta donošenja odluka temeljem dojmova, a nacionalni ispiti pružaju tu empirijsku osnovu da sustav, obrazovna politika može naprosto raditi fini onaj tuning, podešavanje sustava temeljem čega nacionalni ispiti pokažu. E sada, druga je stvar, mi možemo raspravljati, kažem, to je previše stručno pitanje o samoj strukturi nacionalnih ispita. Ne, konkretno je pitanje. Je li to trebalo biti sada? 2,5 milijuna kuna je utrošeno u te ispite. Pa, gledajte, 2,5 milijuna kuna na sveukupni proračun Republike Hrvatske jesu dobro uložena novca. Evo, ako vi kažete, onda je trebalo. Da. Evo, posebno za ovu emisiju zamolili smo za nekoliko komentara vezanih za stanje u našem školstvu. Vjerojatno jednog od najpozvanijih stručnjaka u svijetu za obrazovni sustav, profesora Pasi Salberga. Pa poslušajmo ga, pa ćemo onda na komentare. All over the world today, including Australia and Finland, teachers are struggling because of poor working conditions that they have and inadequate salary that they receive. So I think firstly we need to fix those two things, and this is, I think, what the Croatian needs to do as well. Teachers need to have more time to work together with other teachers in their schools in order to improve the quality of teaching.
then I think teachers need to be paid so that they don't need to have second jobs to survive, as many teachers here and in Croatia and many other countries need to have. In many countries, we also need a kind of a public campaign, something that you are doing through TV and what the press is doing, to educate the public about the teaching profession and how demanding teaching in today's schools actually is. A profesore Plejiću, čuli ste? Vaš komentar? Pa ja se slažem sa svime što je izrečeno. Mm-hmm. Posebice bih naglasio ovu javnu kampanju. Mislim da općenito imamo nekakvu društvenu klimu koja zapravo ne cijeni toliko znanje i obrazovanje, a samim time i ljude koji se time bave, odnosno učitelje. I mislim da je to zapravo taj dio, taj segment zapravo tog društvenog problema, odnosno odnosa prema obrazovanju. Naravno, i ovaj dio materijalni, naravno ne smijemo ga zaboraviti. Međutim, ono što je meni u ovoj rečenici bilo jako snažno, to je ta javna kampanja. Ja mislim da stvarno trebamo učitelje dovesti na jedan društveni ugled da im se vjeruje. Znači, povjeravate nam svoju djecu, odnosno roditelji povjeravaju svoju djecu. Djeca borave nekad više s nama nego ovoga s njima zbog načina tempa života. I mislim da je važno da učitelj ima dobar društveni ugled, općenito, ne, i da mu se stvarno vjeruje. Gospođo Lovrić, što vi kažete? Apsolutno se slažem s kolegom. Mm-hmm. Međutim, društveni ugled nastavnika je rušen pomalo i sustavno godinama. Ne za vrijeme ovog ministra. Ja sam u sustavu od 94. Mi smo dozvolili da se nastavnikova svaka ocjena propituje. Cijeli sustav je podešen tako da valjda nema posla u Hrvatskoj, ali valjda i u svijetu, koji je toliko pomno pod pozornošću praćen, seciran kao što je posao nastavnika. Nas vrednuje svatko. Od samih nas koji to radimo, nažalost i do kolega koji sjede kraj nas, pa i oni vrednuju da li smo mi baš tako dobri nastavnici, roditelji koji su naravno zainteresirani, učenici koji nas prate i vrednuju, pedagoška služba škole, ravnatelji po defaultu koji to trebaju raditi, i onda ste vi non stop pod nekim pritiskom, non stop pod nekim stresom, pogriješit ću, pa naravno da ćeš pogriješiti. Čovjek koji takav pritisak ima, a o javnosti neću govoriti o prosvjetnoj inspekciji i savjetnicima, kako se čovjek osjeća kada vam kaže kao najveći krimen naknadno da si upisao bilješku, ne ocjenu, nego bilješku, znači onaj tumač ocjene. A mlade kolege znaju, u ovaj dnevniku ponekad stvarno često padne ta mreža i vi niste u prilici u tom trenutku unijeti. Zamislite da vi ćete danas voditi ovu emisiju i možda će vam izaći neka kriva neknjižena riječ. Ja se nadam da neće. Ja se isto nadam da neće, ali vam hoću reći da nema posla u kojem se takve greške ne nalaze. A nastavnici su pod neprekidnim presingom. To je stvara jedan osjećaj anksioznosti, straha, to se stvara osjećaj neslobode i mi to moramo odagnati. Sustav mora jasno staviti da se stavi onaj, gdje su roditeljima, da vi možete doći na informacije, mogu vam dati objašnjenje što se događa sa vašim djetetom, ali vi nemate pravo, meni koja sam stručna, ne sad govorim načelno nastavnicima, propitivati svaku točku i zarez. Niti je fair, niti je pošteno. Ministre, evo samo kratko na profesora Salberga i ovoga, evo kada govorimo o plaćama. Što je s plaćama prosvjetara? Evo, pred vratima su, kreću pregovori sa sindikatima. Pregovarat ćemo. I? Vidjet ćemo. Ako bih vam ja sada rekao koje su nam pozicije, onda ne bismo pregovarali. Dobro, mislim, hoće li biti bolje? Ne, mislim, gledajte, ovo na pa početku možete, smo školske godine, oni žele nismo, znati. Pa nije baš tako. Mislim, ne možete reći da se nismo brinuli baš za plaće prosvjetara. Mislim da smo činili itekako napore zajednički da te plaće budu bolje u niz segmenata. One su zaista i rasle, konačno. Ja govorim tu ispred ljudi koji su direktno u učionicama. Uveli smo i onu kategoriju izvanrednog savjetnika, što je najviši stupanj kojeg se može u karijeri postići na neki način. Te plaće su, nikom nije plaća dovoljno dobra da bi mogao reći da mu ne treba više, ali ona je ipak
danas preko 11.000 kuna. No, s obzirom na sve skupa što se zbiva, jasno, razgovarat ćemo, vidjet ćemo kakva će biti situacija. To naravno ovisi i o državnom proračunu i ukupno globalnim kretanjima i sve skupa. Da nam je situacija sada jako lijepa, nije. Niko nije računao sa ovom agresijom na Ukrajinu i ovakvim promjenama koje su se desile na tržištu energenata i roba i ovih strahovitih poskupljenja. Pokušavamo napraviti što je god moguće. A što se tiče toga, da li me pitate da li bi plaće trebale biti veće? Trebale bi, svima bi trebale plaće biti veće. Samo ko ima 11.500? Ja nemam. Imate vi, profesore Nemčiću? Ne. Mogu je samo reći vezano tih 11.000, jer je ministar to već češće spominjao. Radi se uistinu o ovoj novoj kategoriji koja je napredovanje izvrsnih savjetnika zbog vaših javnosti. Takvih je u Hrvatskoj 285. Ali ni oni nemaju svi, ovisno o državnim članovima. To su ljudi koji imaju 15 godina staža, napredovali su i takvih je u Hrvatskoj 70.000 zaposlenih, 0,4 na razini. Pa tek toga da znamo koliko je ta kategorija. Koliko ste rekli, 200 i... Mislim, 85. Evo, ja sam vam ministre zapisala. Iz travnja. Izvrsni. Ono što a kad se već uvijek je važno... Mislim, želim reći da i u tom segmentu smo razmišljali o tome da se može napredovati ovaj, prema... Razumijem, samo se stječe dojam da nastavnici imaju plaću 11.000 kuna. Ja to nisam na takav način rekao. Rekao sam da će imati jednu novu kategoriju gdje nastavnici mogu napredovati do te kategorije. To je kriva slika, onda što se mi stalno bunimo i zašto mi zapravo idemo u štrajk sa 12.000 kuna plaćom. Kriva slika se stvara učiteljima. I tu javno zapravo nama okreće leđa na neki način. Nastavnik početnik ima nešto manje od 6.000 kuna. 5.800. Da, oko 5.800. A onda može napredovati zaista, to se prvi puta sada dogodilo, da dođe do dvostruke plaće. Sigurno bi trebalo težiti da se poveća ova prva i osnovna plaća početnička, onda sve dalje. A i ono za što se mi zalažemo kao ravnatelji, da nekako postoji mogućnost mjesečnog nagrađivanja. Jer ove kategorije napredovanja, to su kategorije za koje ljudi trebaju raditi 5, 10, 15 i više godina. A dobro je nagraditi sa nekim bonusom na plaću i kad mjesečno nam naš nastavnik i učitelj napravi iznimne korake. Svi znamo da u stvari smo mi plaćeni po koeficijentu osim tog napredovanja, a da ne rade svi jednako i u prvih 5 godina. Evo, profesore Burušiću, možda će cjelodnevna škola, dakle, jel govorimo o cjelodnevnoj školi, stalno se u javnosti govori o cjelodnevnoj nastavi. Ja mislim da taj pojam ne postoji. Da, koncept cjelodnevne nastave se zadržao u nekim dokumentima, ali konceptualno on kao takav ne postoji. A kako je onda? Kako cjelodnevna škola. Cjelodnevna škola. Dobro, evo ga. U 50 škola kreće cjelodnevna škola. Eksperimentalno, hoće li tu možda onda nastavnici imati, evo, mogućnost i napredovanja i na kraju krajeva, evo, pa, dajte nam malo objasnite što donosi ta cjelodnevna škola. Pa cjelodnevna škola rješava niz problema koje je kolega rekao iz perspektive i učitelja i iz perspektive učenika, ali iz perspektive društva. Mislim, vi ste savjetnik na tom projektu. Što se tiče, znači, samih, ako već pričate o učiteljima, njima će se prije svega otvoriti jedan kreativni prostor da imaju mogućnosti da rade, lišeni nekih striktnih regula, formalnih kurikula i tako dalje. I za to će biti dodatno plaćeni. Tako da će sve te kategorije novaca koji sada govore značajno porast, budući da u konceptu cjelodnevne škole postoje osigurana značajna financijska sredstva, koja će voditi tome da će se značajno povećati plaće učitelja sada ovih koji sudjeluju u eksperimentalnoj provedbi, njih 50-ak škola. Od koliko do koliko će sati trajati ta škola? Pa koncept cjelodnevne škole je na neki način univerzalan u Europi i to su vremena od pola četiri do četiri sata, otprilike od 8 do pol četiri, četiri sata, to su granice u kojima se kreću. Ali naravno, ono što je bitno da taj koncept cjelodnevne škole na neki način jest kruna svih nastojanja u našem obrazovnom sustavu, da se porješavaju svi silni izazovi kojima su ukazali nacionalni ispiti i drugi pokazatelji koje unutar obrazovanja imamo. Recimo, ja vjerujem da i svim učiteljima i svima je jasno da mi snažno zaostajemo u broju sati
za cjelokupnom Europskom unijom. Naši učenici imaju nešto manje od 3000 sati, manje nego prosječan učenik u Europskoj uniji. Svima je jasno da mi na postignućima trebamo još raditi puno da bi se izjednačili sa postignućima Europske unije. Mi moramo uvesti cjelodnevnu školu kako bi dokinuli ovaj paraedukacijski obrazovni sustav u vidu instrukcija. Mi moramo pomoći djeci nisko obrazovanih, djeci iz ruralnih sredina da imaju šansu za kvalitetnim obrazovanjem. Mi moramo naprosto pomoći zaposlenim majkama i to će to, sve to riješiti koncept cjelodnevne škole. I ono što je najbitnije, cjelodnevna škola će značajno doprinijeti modernizaciji našeg obrazovnog sustava. Tu je sada ovaj koncept cjelodnevne nastave. Nitko pri zdravoj pameti neće cjelodnevnu školu uvesti na način da uvede dodatnu nastavu učioničkog tipa, nego će se uvesti dodatni programi, recimo u STEM području koji obilježavaju sve europske sustave, u umjetničkom području, u sportskom području. I cjelodnevna škola, ja vjerujem da će biti doživljena i od strane roditelja, i od strane učitelja, i od strane cjelokupnog društva kao jedan značajan iskorak, jedan veliki iskorak koji će približiti obrazovni sustav Republike Hrvatske obrazovnim sustavima razvijenih zemalja. Profesore Nemčiću, želite li vi raditi u takvoj cjelodnevnoj školi? Pa evo sad kad razmišljam, morao bi dva put razmisliti. Ali evo još jedan eksperiment u hrvatskom obrazovanju. Mislim da su i hrvatski učitelji umorni eksperimenata da napokon rade onaj posao za koji su oni plaćeni i ono što fali informacija. Malo dolazi informacija na koji način bi ta nastava se zapravo provodila u hrvatskim školama i zato imate otpor i na društvenim mrežama hrvatskog učitelja jer zapravo ne zna kako će to izgledati. Tako da mislim da ni Hrvatska još nije spremna s obzirom na uvjete kakve imamo rada. Znači, dok mi ne pređemo na jednu... Ali nikad nije spremna, moramo početi. Da, moramo jednu. Nisam mislio tu polemizirati, ali cjelodnevna škola nije nikakav eksperiment. Cjelodnevna škola je iskustvo po kojem rade sve razvijene zemlje Europske unije. Prema tome to nije eksperiment. Drugo, ovo je prvi puta da se radi jedan program, obrazovni program koji 4 godine uključuje inkluzivnost sviju, da svi će imati prostor da kažu što im odgovara, što ne odgovara. Znači, prvi puta se radi nekakva promjena da se ne stavlja na stol gotova papiri, nego se iznosi jedan koncept i na načelu inkluzivnosti svi će imati prigodu da se taj koncept prilagodi i tako dalje. I kolega, nemojte se ljutiti, nisam mislio polemizirati, ali ne smeta vam uvođenje škole i zajednice kao oblik produljenja škole, ali vam smeta cjelodnevna škola na razini. To je kao izvanastavna aktivnost, to nije... Da, ali samo se nadamo svi... Da, to ne možemo povezati. Izvolite, ministre. Ajmo mi ovako. Prvo, ajmo jedan put konačno se radi neka reforma koja je osigurala dovoljno financijsko sredstvo da se može nešto napraviti. Do sada su se svaki put reforme radile ovako na brzinu, pa eksperiment, pa ne eksperiment. Idemo infrastrukturno posložiti stvari, rekli smo napravit ćemo, sve škole ćemo dovesti do toga da sve škole budu opremljene i radile i budu imali mogućnost rada na razini koja je ujednačena Republici Hrvatskoj, dakle škola koja zadovoljava sve moguće potrebe. Iza toga idemo sa implementacijom cjelodnevne nastave, sve škole rade u jednoj smjeni, idemo sa implementacijom cjelodnevne nastave koja će između ostaloga kad kompletan koncept bude posložen ići na javnu raspravu, pa nećemo ga uvesti preko noći bez veze. Ali sad je u 50 eksperimentalnih. Ma još nismo niti raspisali natječaj za tih 50 škola. Ići će se naravno prvo eksperimentalno da se vidi šta treba korigirati, šta ne treba korigirati kada se potpuno raščisti situacija, onda će se ići u implementaciju na razini Republike Hrvatske i ja sam rekao da se čitava priča može onda realizirati kako treba 2027. godine. Do tada je to treba raditi. Nikad nije vrijeme, nikad nije ovako, nikad nije onako. Ali je vrijeme za koje kakve, nemam pojma, izvan nastavne, unutar nastavne i ne znam koje aktivnosti, uvođenje građanskog odgoja, povrh građanskog odgoja, što ja u principu sa svim tim skupa nemam ništa protiv, ali svatko neko brani neke svoje ideje. Ali ako mijenjate jedan sustav, ako mijenjate i reformirate čitavu vertikalu obrazovanja, onda morate mijenjati tako da pazite na sve elemente i sve segmente
Jer ako budete radili samo parcijalno pojedine komadiće sustava na osnovu dojma, a ne nekakvih egzaktnih podataka, imat ćemo sustav koji ćemo krpati cijelo vrijeme. Ja se nadam da ću ja završiti ovaj mandat na način da stvorim sve preduvjete da bi 27. godine sve škole u Republici Hrvatskoj, osnovne škole, osmogodišnje, išle u jednoj smjeni i da sva djeca u predškoli idu u vrtiće maksimalno od minimalno od šeste godine, maksimalno od pete, i da obuhvat djece bude 96%, a jednako tako da se onda cijela vertikala promijeni. Evo, ministre, na brzinu. Samo da vas ne dočeka 2027. na primjer, pa da opet eksperimentiramo. Neće, zato što vam dobro, ponovno evo, govorim da imamo osigurana sredstva jer za to. Vidimo kako je to sa ovim vanjskim vrednovanjem. Dobro, u pripremi je novi zakon, znači nacrt novog zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnim i srednjim školama. Evo, profesore Plejiću, vrlo često komunicirate putem društvenih mreža, negodujete, pohvaljujete i često neke vaše ideje, ne vaše, nego konkretno učitelja i profesora, zapravo rezultiraju dobrim. E sad, jeste li se javili na e-savjetovanje glede ovog nacrta? I što ste predložili? Nisam, evo, moram biti priznat da nisam. Ali što bi predložili da jeste? Ono što je jako važno je da dobijemo jedan kvalitetan i strukturirani dokument koji će napokon obuhvatiti sve ono što je važno u školi. Jer do sad imate situaciju u kojoj ako radite po jednom pravilniku, prekršaju ste prema drugom pravilniku, a iznad tog je zakon koji opet je nedorečen u svim segmentima. Ja se stvarno nadam da ćemo napokon dobiti dobiti zakone koji će odvojiti osnovno srednje obrazovanje sa jasnom diferencijacijom između razredne i predmetne nastave, između strukovnih škola i gimnazija, jer nije isto kasnije kada radite podzakonske akte imati pravilnik recimo o vrednovanju i praćenju za učenika prvog razreda osnovne škole i za jednog maturanta, odnosno završnog učenika završnog razreda. I nekako volio bih polagati nade da će to ovaj puta se nekako sustavno zakonski donijeti. Evo, je se neko javio na e-savjetovanje? Evo, ministre. Što novoga donosi ovaj nacrt? Zakon nije, ali moglo se komunicirati o novom zakonu. I vi ste i sami rekli da ovoga je tu dosta sive zone. Ne znam, jesu li vam pisali? Sive zone? Još radi. Ne, zakon će biti stavljen na javno savjetovanje i onda očekujemo i sigurno će se... Ali jeste li dobili kakve komentare? Jer jako mnogo je primjedbi na taj... Nisam mogao dobiti primjedbe na zakon koji nije objavljen. Pa kako ne, vi ste sami komentirali, to ćemo riješiti novim zakonom jer je tu dosta sive zone. Recimo glede ocjenjivanje. A to, ja sam vam rekao da ćemo, da naravno da imamo neke članke gdje ćemo definirati u to tom zakonu što bi novom, ali ga javnost uvesti. Nije vidjela. Prema tome nisu mogli javno komentirati niti kolege u studiju, ali ja sam izjavio da ćemo zakonom onda regulirati do kojeg trenutka se ocjene zaključuju i za kojeg se više neće moći zaključivati i još neke elemente. Ali što će taj novi zakon, što bi trebao recimo popraviti? Što bi taj nacrt, mislim, rekli ste puno da ima toga, manjkavosti. To je novi, praktički novi zakon o odgoju i obrazovanju. Dobro, recite nešto. Uopće, koncepcija škola, pravilnike koji proizlaze iz tog zakona, jednako tako i sve one ostale elemente koje sadrži jedan zakon, a regulira prostor osnovnog obrazovanja i srednjoškolskog obrazovanja. Mislim, vrlo teško je sada govoriti o pojedinim zakonskim odredbama i člancima, jer ćemo ga fragmentirati. Dakle, onog časa kad on bude stavljen na javno savjetovanje, to znači da mjesec dana sva zainteresirana javnost, svi mogu ići sa komentarima, da pače, ja se nadam da će ih biti puno, ne da se nadam, nego sam siguran da će ih biti puno, od čega će sigurno jedan dobar dio biti izrazito korisnih. Mi u ministarstvu zbilja pristupamo pisanju zakonodavnih akata na način da uvažavamo sve pozitivne komentare koji svi oni koji sudjeluju u pisanju zakona
pišu ga iz najbolje namjere, međutim uvijek postoje neke stvari koje previde ili nedovoljno dobro pristupe tome i zbog toga javno savjetovanje postoji. Prema tome on je u završnoj fazi, predviđen je za donošenje negdje, stavljanje na javno savjetovanje jer do kraja godine. Jer se stalno o tome priča, pa mislim priča se o puno zakona, jer mi imamo više desetaka zakona koje smo morali mijenjati. Ovo je važno. Mi smo komentirali. Možemo mi izvolite. Gospođa Hitrec i ja smo u radnoj skupini. Još uvijek se na radnoj skupini, to je zatvorena radnoj skupini, zainteresirani članova, kao što su udruge ravnatelja, kao što su sindikati, kao što je Uteruš, znači udruga računovođa i tajnika, kao što su zajednice županijskih osnivača, znači stvarno su sve skupine tu. Što želite da se promijeni? A ono što ću vam reći, recimo što je nastavničkoj populaciji zanimljivo i važno da se neke stvari rješavaju, recimo da je dopunska nastava bude obavezna, za sada ona nije obavezna, pa mi u srednjoj školi imamo situaciju da ministarstvo plati nastavnika koji će odraditi dopunsku nastavu. U osnovnim školama je možda vjerojatno drugačije, ali u srednjim školama nama se učenici ne pojavljuju na dopunskoj nastavi jer nemaju obavezu. Pa smo, došli evo, ste do cijelodnevne škole već. Da. A to je dopunski rad, nije stvari dopunska nastava. Samo malo da završiš. Dopunska nastava, znači ona redovna nastava kada nastavnik matematike procjene već u 9. mjesecu na inicijalnom testu da djetetu treba pomoć i nastavnik organizira, škola organizira, o toj govorim, znači nastavi. I onda učenik ne dolazi. I onda se događa što? Nastavnik je kažen da u ljetnom roku radi dopunski rad. Znači kada se svi zakuče ocjene. Mi želimo da se kroz dopunsku nastavu djetetu da potpora, da tokom cijele godine, što je logika kontinuiranog učenja, dovede se ili jest ili nije. I da se ukine ta takozvana produžena nastava, evo, za gledatelje. Jer to je potpuno besmisleno da se vrati prvi ispitni i jesenski ispitni rok. To je nešto što bi u stvari stvarno stavilo stvari na svoje mjesto. Jer mi do besvijesti dajemo priliku, djeca se moraju naučiti, zato je to odgojna obrazovna ustanova, djeca se moraju naučiti odgovornosti, imat ćete potporu, da imaš problema, priznat ćemo roditelji moraju se suočiti da dijete ima problem, škola će pružiti potporu, ali onda to ne znači da ćemo zajednički sjediti na plus 40 i vježbati se, na kraju nastavnik bude kažnjen. Klimate? Pa klimam, da. Jer, mislim, produžna nastava je besmislena. Mislim, u 10 sati ili, odnosno 20, koliko je maksimum, je li 20 ili 25 sad? To su samo jedan od elemenata promjene. A to je samo jedan od elemenata, naravno. Ali mislim, vrlo važan u kontekstu ocjenjivanja. Predlog ide u javno savjetovanje i svi će se onda očitovati po... Ali je na sva zvona bilo najavljeno da ide novi nacrt zakona. Meni je ovo besmisleno da idete na dopunski rad. Škola nudi dopunski rad. A s druge strane, učenik ne ide, a onda roditelj plaća instrukcije. To ne vidim opet smisao. Kolegice, hvala na tome, ali recimo, evo, mi sad nemamo tu vremena za sve to, ali recimo, evo, to je jedan od koncepata cjelodnevne škole. Upravo da koncepti dopunske, dodatne nastave, rad sa učenicima koji imaju teškoća u učenju, rad sa učenicima koji su daroviti, da se osmisli kroz zaseban program i što je najbitnije iz perspektive učitelja i ovih plaća koji ste govorili, da se dodatno učiteljima plati. Znači da učiteljima značajno poraste plaća, budući da će i to biti sastavni dio plaće. Evo, ja vam nisam protiv cjelodnevne nastave. Da, ne, apsolutno. Ali evo, nekoliko savjeta onih koji su izašli iz školskih klupa, pa evo, najboljih naših maturanata, pa evo, možda isto posluži u ovom nacrtu, novom nacrtu zakona. Nakon svih ovih 12 godina školovanja u hrvatskom obrazovnom sustavu svakako bih povećala izbornost, jer smatram da ovako smo previše rastrgani na puno previše predmeta i jednostavno bez veze se živciramo oko nekih predmeta koje nam uopće neće trebati niti za nastavak školovanja, niti općenito za život, tako da ako bi se uvelo više izbornosti, naravno više bi se posvetili onome što volimo, što bi nam uvelike pomoglo za nastavak školovanja, te smatram da bi bilo puno manje stresno u školi. Što se tiče upisa na faks i daljnje školovanja, zasigurno prednost imaju gimnazijalci. Iako oboje, što se tiče mojeg smjera i smjera gimnazijalaca, traju 4 godine, ali sve 4 godine njima su fokusirane na državnu maturu, dok mi kraj toga učimo i strukovne predmete. Tako da tu imamo otežanje, a državna matura je ono na kaj se fokusira na većini fakulteta. Želim se naravno zaposliti u struci i želja mi je imati priliku pomoći drugima, posebno djeci i mladima,
i smatram da bi zapravo sve više mladih koji su u zadnjih nekoliko godina prošli ove stresne događaje trebali na neki način olakšati novim mlađim generacijama u budućnosti. Evo, a možemo odmah poslušati i profesora Salberga. Što on kaže? How do we balance knowledge and skills in the future curriculum? What is the role of student well-being? Should it be a kind of an outcome of education? And should the schools be will be built around the personalized learning where students or the students basically have their own individual learning plan. But if I may offer three things that I think would make Croatian education better, it would be firstly to shift the focus from this central control by the government to the school-based leadership gradually, not entirely, but give schools and teachers more authority to decide what the school, good teaching and learning look like. Then second, build trust in teachers as key professionals. Now, I know that in Croatia, many teachers feel that they are not trusted, they're not even considered as professionals. I think there's a lot of work that could be done in Croatia to make sure that teachers can and should be trusted more as professionals. And thirdly, finally, help all teachers to give more accurate and fair feedback and grades to all the students. There are many ways to do that. The national assessments is not the only one, but this could be something that could make the system better. Slažete se? Pa gledajte, pozvat ću ga odmah da dođe kao savjetnik, da li se slažem ili se ne slažem. Pa ima tu, gledajte, uvijek je lakše davati savjete sa strane i komentirati neki sustav kao takav, bez obzira da li imate dovoljno dubok uvid u probleme ili nemate. Treba imati jednu generalnu sliku. Naravno da mi dajemo, i to je ono što osobno pokušavamo cijelo vrijeme osnažiti. Malo prije ste razgovarali o poziciji, ugledu učitelja u društvu. Slažem se oko kampanja, definitivno, poradit ćemo na tome. Ali jednako tako i sami učitelji i ravnatelji moraju pridonijeti tome da vraćamo ugled učiteljima, ne pokleknuti pod bilo kakvim pritiscima. Javite se ako je netko maltretiran. Ukinuli smo anonimne prijave koje su se zlorabile. Učinit ćemo s moje strane naravno sve da vratimo taj ugled i da onda učitelji bez ikakvog problema daju ocjene onakve kakve bi trebali davati, jer nemojmo se zavaravati. Svi oni dobro znaju koje je znanje pojedinih njihovih učenika i samo treba vidjeti da li pod određenim okolnostima i pritiscima onda popuste ili ne popuste. Ja ih molim da ne popuštaju. Upravo što se ocjena tiče, evo tu smo u začaranom krugu. I što se tiče čak i ispita državne mature i srednjoškolskog obrazovanja, opet dolazimo, znači profesorima se zapravo ili kad daju petice, zašto daju petice, ako daju jedinice, zašto jedinice, pa čak i rezultati državne mature propituju se. Evo ga, pa čak je bilo riječi da će možda eventualno se uvesti prijemni ispiti uz rezultate državne mature. Najčešće su ti prijemni bili na Zagrebačkom sveučilištu, pa smo pitali novo izabranog rektora, profesora Stjepana Lakuša, što on zapravo misli o srednjoškolskom obrazovanju i što misli o državnoj maturi, a znamo da ima, da će biti ove godine dosta promjena na državnoj maturi. Znači, propituje se upravo da li je matura dobar postupak provjere znanja, da li su nam ocjene u srednjim školama kvalitetne za, naravno, kadar koji se upisuje na fakultete. Moje gledanje kao nastavnika od 25 godina na jednom od tehničkih fakulteta i sada kao dekana fakulteta i budućeg rektora sveučilišta u Zagrebu, ono što se pokazalo, a to je da je postupak mature jedan transparentan postupak na koji način fakulteti dobivaju upravo sliku onoga što srednjoškolci danas poznaju. Ono što možda se može dijelom malo unaprijediti, a to je reakreditacija srednjoškolskih programa, kao što se provode reakreditacije na fakultetima, a na taj način u stvari onda smo i možemo reći svi sigurni da i ono ocjenjivanje nastavnih programa u srednjim školama je isto tako kao što se provodi na visokoškolskim ustanovama, da je provedena postupak reakreditacije, što je važno, i onda znamo da su svi na jednaki način u stvari provjereni i onda je ono što bi se rekao ta veza najkvalitetnije uspostavljena.
reakreditacija srednjoškolskog obrazovanja, srednjoškolskih programa, da ne? Čekajte, ne, nije to tako jednostavno odgovoriti odmah sa da ili ne. Možemo razgovarati o strukovnim školama i reakreditaciji programa po strukovnim školama. Gimnazijski programi se provode u gimnazijama jedinstveno na razini Republike Hrvatske, a oni su itekako prošli reakreditirani. Državna matura se uvijek može samo unapređivati i mislim da je postigla ono o čemu je bila osmišljena. Od iduće godine će biti određenih noviteta koje bi trebali samo pridonijeti boljoj poziciji, a između ostaloga uvođenjem državne mature mislim da se itekako olabavi onaj pritisak i ona sve skupa sumnjive radnje i varijante koje su se pojavljivale permanentno u javnosti, možda mlađi kolege ne znaju, a to su bili oni prijemni ispiti po atraktivnim fakultetima gdje se spominjalo svega i svačega. To je nakon uvođenja mature itekako splasnulo i dalo šanse i onima koji baš i nisu. Profesore Pleiću. Pa ja se slažem da je državna matura jedna od najboljih, najsvjetlijih točaka. Reakreditacija programa. Evo, sad ću doći do toga, ali samo da kažem ovo, jer mislim da se nadovezuje na nacionalne ispite, da je jedna od najsvjetlijih točaka hrvatskog obrazovnog sustava. Što se tiče reakreditacije programa, isto kako ja promišljam o svojoj nastavi, mislim da možemo apsolutno promišljati i o kurikulumima po kojima radimo, sad na koje ćemo to vremenski period raditi, mislim da može biti arbitrarno, ali da se trebaju mijenjati češće, ja mislim da bi možda i trebalo, s obzirom da se znanje, odnosno korpus znanja, brzo nadopunjava. Evo je pitanje za sve, za kraj. Ove godine, dakle, 10.000 maturanata manje nego prije 7 godina, 56.000 učenika manje, 10.000 područnih odjela manje i pitanje je što će biti za jedno 5 godina. Se vi, profesori, trebate bojati za svoje radno mjesto i kada ćemo napraviti onu famoznu mrežu škola? Evo, možemo, profesore Nemčiću. Se bojite vi za svoje radno mjesto kad čujete ove brojke? Pa iskreno bojim se, jer kako smo krenuli ovu školsku godinu, odnosno nije bilo baš svjetle informacije, odnosno nisu bile dobre informacije, smanjio se i nama broj djece, iako nismo mislili da u našem kvartu koje mlade obitelji većinom žive, da će nam se toliko smanjiti broj. Naravno da smo upisali manji broj prvašića i onda tu su dugoročni problemi koji se nisu stvarali zapravo samo preko noći. To su problemi koji još vučemo unazad nekoliko godina, tako da mene ono najviše brine da i kad se ugasi jedna područna škola ili tako nešto, da nitko ništa ne reagira. I to je ono što mene najviše brine. Profesore Burušiću, za kraj dvije rečenice. Jesi vi ovako kad čujete ove brojke kao psiholog? Te brojke jesu, naravno, i to je jedan od središnjih nacionalnih problema i naših društvenih izazova, a to su demografski snažni gubici. Ja vjerujem, ako se nastavi, da ćemo vrlo brzo doći ispod 36.000 učenika u jednoj kohorti. Naprosto rješenja nisu jednostavna, ali školski sustav morat će također prilagoditi se tim novim činjenicama. Cjelodnevna škola će pripomoći tome da neće doći toliko do viška učitelja, ali ako se ovakvi trendovi nastave, bojim se da ni ona neće uspjeti to riješiti. Evo, kratko, profesorice Hitrec. Situacija u Hrvatskoj je vrlo različita. Negdje ima malo učenika, negdje ima toliko učenika da se ne uspiju upisati. Ono što je sasvim sigurno da nam mreža programa i nova mreža škola treba i da bi se i na taj način moglo poboljšati situacija. Evo, gospođa Lovrić, kratko jedna rečenica. Čuli ste brojke? Brojke su takve, mi smo u sindikatu sigurno daleko već ozbiljnije suočeni sa tehnološkim viškovima, zato imamo komisije za zbrinjavanje. Ono što mene brine, recimo da mi još uvijek nemamo zakon kojim se definira da ravnatelj mora zaposliti tehnološki, odnosno organizacijski višak. Brine me politika pojedinih ravnatelja, reći ću, pa makar završila propala škola. Brine me kada se uoči Božića profesorima daju otkaze da ne bi dobili božićnice, onda ih se poslije praznika ponovo zapošljava. Čuli smo sve. Profesore Pleiću, kratko. Ako će biti nova mreža škola, ja bih volio čisto da se, ako se već područne škole gase, da se prirodno gase, jer mislim da je škola jedna od temelja svakog društva. Ministre, ove brojke vi znate. Evo, samo jedna rečenici. Dakle, koji novac uložen u obrazovanje u ovih vaših 5 početaka školskih godina, uključila sam i onu 2009. u 2011. Dakle, što smatrate svojim najvećim uspjehom? Ulaganje u što? U jednoj rečenici.
Po ovom trenutku ulaganje u škologradnju da do 2027. godine svi učenici imaju jednake uvjete za obrazovanje. Evo, vi ste 23. ministar. Dakle, možda da nismo ovoga toliko mijenjali ministre, da nismo toliko ovoga mijenjali reforme i eksperimentirali, možda bi imali ovoga novaca za jednu poštenu, ako ne i dvije reforme. Evo ga, za kraj ćemo poslušati još jednom profesora Salberga. A vama hvala na sudjelovanju u emisiji. Svima želim dobar, odličan početak nove nastavne godine. Poruka za učenike, imajte što više petica, ali onih zasluženih, što manje jedinica, i zaista izostanci, 37 milijuna izostanaka, zaista nije opravdanje, nisu niti epidemiološke mjere. I nemojte ljutiti učitelje. Hvala što ste bili s nama. Želim vam ugodan nastavak večeri. I za kraj, profesor Salberg. Education is a political issue, and many politicians and ministers, they treat it as such. Do I think it's a good for schools and children? No, I don't. I think the, you know, if we look at the most successful education systems today, they don't behave like that. They don't change the policies and reforms every time the new government comes in. They build political consensus and collaboration across political party lines to give important new education policies time to be properly implemented. It's very unfortunate, actually, that in so many countries, the new government ignores everything that the previous government has done and insists that the new reforms that they come with are better than the previous one. You know, that is, according to my experience, this is a recipe for educational failure. And that just increases the frustrations among teachers in the schools.